Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Za kraj vijestnika, lokalna tema iz jedne male zajednice. Naša ekipa je jučer bila u Janji, gdje sarađujemo sa našim kolegama iz TV Podrinja. Iskoristili smo priliku i sa lokalnim stanovništvom razgovarali o njihovim problemima. Jedan od gorućih je takozvana ulica Smrti na samom ulazu u Janju, gdje se godišnje dešava po nekoliko saobraćajnih nesreća, a prije dva dana u jednoj takvoj došlo je do smrtnog ishoda. Poginuo je otac, majka je u teškom stanju, djeca su lakše povrijeđena i trenutno sama. Naši sagovornici kažu kako su više puta pozivali lokalne vlasti da regulišu saobraćaj na toj dionici, ali odgovor nisu dobili. Vlastima je nevažna i peticija sa preko 1000 potpisa u kojoj su mještani tražili postavljanje ležećih policajaca. 6 mjeseci je prošlo od peticije, odgovora još uvijek nema, a nesreće se dešavaju svaki dan. Pa sad će on usporiti, brate. Mislim se rada. Ej, koliko se puta desi to što je. Ovo je ulica Nikole Tesle. Tu je kako ću vam objasniti, najopasnija ulica u Janji. Znači, u mom prednjem dijelu je novo naselje. Ovo je Janja vama. Znači, ovdje se vozi nije manje ispod 100. Mi imamo stvarno velikih problema. Meni su razbili auto pred kućom, udarili su momka, razbili mu kuk, znači ostaje nesposoban. Dešavaju se čuda. Baš od ove krivine do moje kuće nema, ajde da kažem, svake godine 5-6 do 10 udesa. Znači, moja kuća tu na krivini gledala, znači, non stop katastrofa. Znači, voze ljudi brzo. Ko je, evo, i policija tu stoji. Baš sam se jednom dva puta dešavao, ovdje ustavi, aj samo sretno. To je se dešavao, gledao sam da tkam iskreno, ne rade kako treba. Baš smo prije par mjeseci pisali peticiju, imali smo preko 1000 potpisa koje ove ulice koje cijelog stanovništva Janje. Znači, mi smo tu te liste predali u Bijeljnu, tamo u opštinu, međutim, gospodin načelnik se nije još udostojio da nam odgovori na to. Koji su vaši zahtjevi, gospođo Nađa? Naši su zahtjevi da se urade ležeći policajci. Nama... Osjećate li se sigurno? Nikad u životu. Nikad. 30 godina sam živjela u miru, u tuđoj zemlji, u tugi golemoj. Ali došla sam ovdje, vrlo sam razočarana. Evo, mojih sugrađana i komšija mogu vam potvrditi sve ovo što sam vam ja rekla. Pa kako se osjećate? Kako? Kod moje kuće baš tu je udarilo u stubu, 2 sata noća sam skočio iz sna. Znači, radi katastrof, pogotovo omladina djeca. Znači, to voze bez vozačke, voze neregistrovano, voze svašta. Čovjek je juče sa ženom i sa djecom, da li je krenuo u svoju njivu, da li šta je bilo, ne imam pojma. Oko 5 sati, u 5:15 čujem hitna pomoć prolazi, vatrogasci. U tome čujem da je bio udes i da je čovjek stradao. On je stradao, nažalost, smrtno. Žena je u bolnici, ona se bori još sa tim povredama. Djeca su sa manjim tjelesnim ozljedama. Znači, to je sve nepažnja vozača koji su došli ovdje, koji su kupili vozačke, koji rade što oni žele.